sestre, evo zvon ove crkve u hramu Božjem, okupljene, da proslavimo veliku Božju milost u kojoj se Duh Sveti brine za svoju crkvu, za koju kaže gdje su dvojica ili trojica prisutna u moje ime i ja sam s njima. Evo, današnja sveta misa je zapravo zahvala Bogu za uspješno završen sabor u kojem smo uz pomoć Svetoga Duha donijeli određene odluke i uspostavili crkveno vodstvo. Prije nego što započnemo sa ovim svetim slavljem, dozvolite mi da pozdravim novog generalnog tajnika, mitropolitu, monsignora i eminenciju Pavela Begićeva, koji nas je posjetio tu u Rabu i na taj način nam iskazao čast. Evo, on će kao novi generalni tajnik u Duhu Svetome vršiti funkciju zajedno sa mnom na izgradnji Crkve Božje. Priznajmo sve slabosti i sve grijehe da možemo dostojno proslaviti sveta Božja tajnstva. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama vraćam da sasvijesti vrlo mnogo mišlju, riječi, jelenu i glasom. Moje grijehe, moje grijehe, moje grijehe. Zakonu važu Mariju vas da djecu, sve anđeli i sveti, i vas vraćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u
One dan, Amasija, svećenik Bergarski, reče Amosu, odlazi, vidi oče, bježi u zemlju ljudi, on je jedi kruh i on je prorok. Ali u Betelu da više nisi prorokovao, jer ovo je kraljevsko svetište, kraljevski hram. Amos odgovori Amasiji. Nisam ja prorok, ni proročki sin, nego stočar i gajitelj divljih smoka. Ali Gospodin me uze od stada i Gospodin mi reče, idi, prorokuj mojem narodu Izraelu. Riječ Gospodina. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje. Da poslušam što mi Gospodin govori. Gospodin obećava mir narodu svome, vjernima svojim. Zaista blizu je njegovo spasenje onima kojega se boje i slava će njegova prebivati u zemlji našoj. Pokaže nam, Gospodine, milosrđe svoje. Ljubav će se i vjernost sastaviti, pravda i mir zagrljiti. Vjernost će nizati zemlje, pravda će gledati s nebesa. Gospodin će dati sreću i zemlja naša urod svoj. Pravda će stupati pred njim i mir pravom stopa njegova. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje. Aleluja. Aleluja. Otac Gospodina našega Isusa Krista prosvjetlio nam oči srca, te upoznajmo koje li nade u pozivu našem. Aleluja. Aleluja. Čitanje Svetoga Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospode. U ono vrijeme dozva Isus 12-icu, te ih poče slati dva po dva, dajući im vlast nad nečistim dusima. I zapovjedi im da na put ne nose ništa osim štapa, ni kruha, ni torbe, ni novca u pojasu, nego da nose samo sandale i da ne oblače dviju haljinu. I govoreše, kad uđete gdje u kuću, u njoj ostanite dok ne odete odande. Ako vas gdje ne prime, te vas ne poslušaju, izađite odamde i otresite prah ispod svojih nogu njima za svjedočanstvo. Otišavši, propovijedali su obraćenje, izgonili mnoge zloduhe i mnoge su nemoćnike mazali uljem i oni su ozdravljali. Riječ Gospodina. Slava tebi, Hristu. Šta to znači?
realizacijama, a da ne živi svoj život, da ne živi puninu toga života. Može imati sve, i novaca, i stanova, i ne znam čega sve, ali u srcu se osjeća suho i prazno, jer nije na pravom putu, jer u njemu ne svijetli svijetlo Kristovo. Sjetimo se uvijek Evanđelja i Božje riječi, da je Krist svijetlo istinsko, koje prosvjetljuje svakoga čovjeka. Da se on rodio siromašan, malen i slab, a obilovao je bogatstvo jer je Sin Boži. I to, kad čovjek prima u svoje srce, jednostavno ga iznutra preobražava, jer nas Božja riječ ne samo informira, nego nas i transformira. Ona nas jednostavno čini boljim ljudima. Ali i mi moramo da doprinosa u tom procesu. U procesu da budemo bolji ljudi. Pročitao sam nedavno jedno duhovno štivo, jako dobro, koje kaže otprilike ovako: šta god se događalo oko nas u životu, mnoge oluje, more se može talasat, može tući u nas. Ali ako ta voda izvana ne uđe u našu bar, u nas, neće nas potopiti. Mi ćemo ostati na površini. Ali ako dopustimo da to izvana prodre u našu nutrinu, to ludilo, te vode, mutne vode, iskrivljene vode, ako dopustimo da uđe u nas, jednostavno će se naša lađa, naš brod će se napuniti i mi ćemo potopiti. Dakle, čuvajmo našu nutrinu i budimo zahvalni Bogu na milosrđu. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje. Moramo se zapitati, draga braće i sestre, koliko puta nam je Bog u životu prelazio preko raznih ljudi, a mi smo i dalje ustrajali u svome grijehu. To se često spominje kad se kaže: od nemara za nadahnuća tvoje oslobodi nas, Gospodine. Evo, budimo jako oprezni na te Božje ponude koje su česte u našim životima, budimo oprezni da ne prođu pored nas, da nas ne dotaknu. Bog ima strpljenja sa svakim od nas, Bog je ljubav, ali On traži i naš doprinos. Evo, čitali smo u Evanđelju da Isus šalje apostole, 12 šalje 2 po 2, dajući im vlast nad nečistim dusima. Apostoli su Kristovi vlasnici u svijetu, oni šire kraljevstvo Božje. I kler, koji je zajedno sa nasljednicima apostola, odnosno biskupa, širi kraljevstvo Božje. U ovom svijetu imamo samo dva kraljevstva, reče sveti Augustin, a to je kraljevstvo Božje i kraljevstvo đavolovo. Nema sredine. Ona strana na koju se budemo navinjali kroz život, ta strana će na kraju prevladati. Zato li budemo nagnuti na stranu Kristovu, na stranu Evanđelja, i onda kada je teško, kada nam nije lako, ustrajati u Evanđelju. Evo, kao što sam na početku spomenuo, kupili smo se danas ovdje na ovoj svetoj misi zahvalnici, da zahvalimo Bogu na njegovom velikom daru vodstva crkve, jer Bog vodi crkve. On vodi sve crkve koje su ostale na valjanom crkvenom nauku. Duh Sveti se brine za njih. On ih pomaže i čini svoje djelo.
tajnika i moju malenkost kao patrijarha. I nadamo se i molimo ovdje pred vama Boga svemogućega da se ne ulazire na naše slabosti jer mi smo samo grešni ljudi, nego da preko nas čini svoje djelo. On sam zna na koji će to način ostvarivati, na koji će način Božja riječ prodirati i tražiti svoje mjesto među dušama ljudi. Evo, dragi braći i sestre, neka nas sve Bog blagoslovi. Neka nas njegov sveti duh ispuni. Neka nam otvori um da možemo sagledati njegovu volju. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje, a to milosrđe će se sve više ostvarivati, manifestirati, mi ćemo ga sve bolje i bolje vidjeti ako budemo vršili Božju volju. Čitav kršćanski život vrti se oko riječi, budi volja tvoja. Sjetimo se Marije kako odgovara anđelu, kad je pita, ona kaže, fiat voluntas tua, budi volja tvoja. Sjetimo se Isusa u vrijeme njegove muke, kad kaže, Oče, ne moja, nego tvoja volja neka bude. Sjetimo se svetoga Pavla, koji kaže, najradije bi se preselio kod Gospodina, ali ako je Božja volja da budem s vama, ostajem ovdje s vama. Evo, prepoznati tu volju i slijediti je, suština je našeg života. Neka nam sve mogući Bog po svome svetome duhu da milost, da možemo prihvaćati njegovu volju i tada će se na nama ostvarivati ono što mi sami na sebi ne bi mogli ostvariti nikada. Amen. Draga braći i sestre, sada u našim srcima predajemo Gospodinu naše molitve, naše molbe, da ih čuje i da ih usliši. Svemogući vječni Bože, molimo te za sve nas ovdje prisutne, da tvoja milost i ljubav ima sa nama strpljenja i da nas trajno vodi na ovom putu života, molimo te, Gospodine, usliši nas. Molimo te, svemogući Bože, za sve jadne, za sve gladne, za umiruće, za one za koje niko ne moli, budi im bliz, ti ih ispuni, utješi i spasi, molimo te, Gospodine, usliši. Molimo te, svemogući Bože, i za ovu svjetsku pošast korone, da se što prije utihne, da tvoja moćna riječ i tvoja silna desnica donesu zdravlje, boljitak i napredak. Molimo te, Gospodine, usliši nas. Molimo te, svemogući Bože, za svjetski sabor narodnih katoličkih crkava, za crkve okupljene u zajedništvo ljubavi, za njezine klerike, biskupe, svećenike i đakone, za vjernike, laike, vodi nas, budi nam svjetlo, budi nam spas. Molimo te, Gospodine, usliši nas. Svemogući i vječni Bože, čuj naše molitve i usliši ih po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Krist jednom stane na glavu,
božanskom riječi. Sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod,
istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smirno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Hrista, koji nam je povjerio slaviti oba potajstva. One noći, kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalu, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za mnoge ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Blagoslov Gospodine Uvišeno, Tvoju uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje, okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas duh svetim vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim apostolima Tvojim i slavnim mučenicima, sa svetim Kristoforom i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod Tebe uvijek pomagati. Molimo Te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi, zajedno sa mnom, tvojim nevrijednim slugom, sa metropolitom Pavelom i Vlastinom, sa zborom biskupa i sveokupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi Oče, milostivo sebi priveli. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoš iz ovog svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu, našem Gospodinu, po kojem sva dobra svijetu daje. Amen. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha
Gospodine, nisam dostojna da ono ideš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Kristova sačuvala me za život. Amen. Kad se Gospodin očituje, bit ćemo njemu slični, jer vidjet ćemo ga kao što jeste.
Sestre, došli smo do kraja ovog svečanog i svetog čina. Ja još jednom zahvaljujem prije svega svemogućemu nebeskom Ocu, njegovom Sinu Isusu Kristu i Svetom Duhu koji nas tješi i koji nam pomaže. Zahvaljujem još jednom metropoliti i generalnom tajniku, njegove eminenciji Pavelu Begičevu, što se žrtvovao, prešao veliki dalek put, da bude ovdje danas s nama. Vaša eminencijo, hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Zahvaljujem našem časnom župniku starokatoličkom Rapskom, koji odvaja svoje vrijeme, iako ima mnogo svojih obaveza, ali evo, kroz trud i kroz zalaganje, ovdje je s nama prisutan i to je njegova žrtva, hvala očima njegovom. Draga braćo i sestre, pokušat ću govoriti hrvatski. Pozdravljam vas u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Molim vas da s любовью прихватите наше сердечное поздравие из Руси. Старые католики у Руси молятся за вас, и драго нам есть, что и митрополит Леонардо поставил наш новый патриарх. На святой и святой миссии молит чему все за него, и молим вас, да се молите за нас. Нека нам Бог помогне, да увек будем умнее Богу любови. Хвала вам на любови и гостеприимству. Хвала Богу. Аминь. И вам. О, мой
se. Gospodine, ti nas hraniš mirom i krvom svoga Sina. Daj da postanemo dionici božanske naravi. Po Hristu, Gospodinu naše. Amen. Господи с вами и с Духом Твоим, будь мне, Господи, благословенно. Славе и зауме. Помощь наша у имя Господина, кое створил небо и землю, и благослов Бога Всемогущего, Отца и Сина, и Духа Святого, Саша на вас и остава за с вами. И с Духом Твоим. Идите у миру. Богу хвала. Као Мария да землю, да ты любим сердцем тебя.